Zamisli mjesto puno neotkrivenih tajni. Prostor koji u svakom sloju svoje arhitekture, u svakom kamenu svoje ljepote, pruža otpor vremenu, otkrivajući snagu duha. U bogatu nasljeđu znanja, simbola i ideja prepuštate maštanju i traganju. S novim valom nemira, umotan u veo nedokučive dubine, čeka tvoju radoznalost da razgrne zavjesu. Tjedan kulture življenja.